pozdravljam sve gledatelje Sportske televizije. Dobrodošli u ovo specijalno izdanje emisije Klub prvaka, u cijelosti posvećen finalu Hrvatskog nogometnog kupa Rijeka-Hajduk. Danas hoću 123%, vica! Ali treneru, boli me koljeno. Sada je kičma muči, ona sve znam iz prve ruke. Supersport stadion, gdje ti ništa neće promaknuti. Naš prvi današnji gost je predsjednik Hrvatskog nogometnog saveza Marijan Kustić. Predsjedniče, dobar vam dan i dobro nam došli. Evo odmah da krenemo. Koliko je realno da finale kupa postane vrhunac nogometne sezone kao što je to primjerice u Španjolskoj i Engleskoj? Pa definitivno se pokazao potez Hrvatskog nogometnog saveza da se igra jedna utakmica, da se finale kupa igra u različitim gradovima, naravno gdje postoji uvjeti za to, kao jako dobar potez, vrlo interesantan, dosta dobro se izbrendiralo. Tu bi se zahvalio i našim partnerima Supersportu. I evo, pokazala se i donacija Supersporta domaćinima 16. finala, koji kad su i napravili donaciju, to njima puno znači. Kao odlična stvar i definitivno da i mi kao savez gledamo da u sklopu i finala gledamo da se održi gdje i napravimo neka ulaganja u infrastrukturi, kao u ovom slučaju sad finale kupa u Splitu gdje smo napravili hibridni travnjak i definitivno očekujem jednu odličnu, prekrasnu utakmicu, pun poljudi i pravi jadranski derbi. A koliko se dobro pokazuje odluka da se finale igra na jednu dobivenu utakmicu? Pa sigurno da, evo i na početku sam rekao da se to pokazao kao jako dobar potez i mislim da je to dobro da se igra u jednom gradu, da se igra jedna utakmica, što bi rekli na neutralnom terenu, ali mi donosimo odluku puno ranije, tako da ne znamo ko će biti u finalu, ali pokazalo se jako dobrim, zanimljivim i mislim da će ovo biti sigurno najinteresantniji final od kad se igra kup. Potpisan je novi ugovor za TV prava. Treća liga postaje jedinstvena. Što klubovi i navijači mogu očekivati od tih promjena? Pa, rekli ste da smo potpisali te prava i to je sigurno pokazatelj da je naša liga sigurno najinteresantnija liga, najgledanija liga. Ove godine imamo praktički 4 kluba skoro do kraja natjecanja su bili u borbi za prvo mjesto, što daje draž utakmicama. Ja bih iskoristio ovu priliku i još jedanput čestitao Dinamo na zasluženom osvojenom prvom mjestu u ime Hrvatskog nogometnog saveza, naravno svoje osobno ime. Naravno želim puno uspjeha svim klubovima koji će se natjecati u Europi, ali i naravno čestitke svim ljudima u klubovima, igračima, trenerima koji su podigli samu kvalitetu. Naravno pokazao se kao dobar potez ulaganja u infrastrukturu, u terene, da se je podigla kvaliteta igranja utakmica. I naravno da je to i plod potpisa TV prava koje smo uspjeli realizirati sa partnerima HT i Supersportom i naravno da će to puno pridonijeti podizanju kvalitete i prve lige i druge lige, naravno i treće lige i ženskog nogometa i futsala, tako da evo, to je jedan veliki potez i hvala još jedanput svima. Nakon završetka klupske sezone Vatrene čekaju 4 utakmice u Ligi nacije. Najspektakularnija je ona 6. lipnja na Poljudu protiv Francuza. Dobro, naravno da pamtimo još i finale iz Rusije sa Francuzima i da ih hoćemo pobijediti, ali sve ekipe i Francuska i Austrija i Danska su vrlo kvalitetne reprezentacije. Imamo sada 4 utakmice, naravno da očekujemo i u Osijeku i u Splitu pun stadion. Dobru utakmicu, naravno već je kraj sezone da će igrači malo biti umorni, ali naravno da vjerujemo i u izbornikove naše igrače. Evo, predsjedniče, hvala vam puno na ovom razgovoru i sretno dalje. Hvala vama. U bogatoj povijesti rivalstva Rijeke i Hajduka najpoznatija utakmica je ona odigrana u Beogradu za trofej Kupa maršala Tita 1987. godine. Pa pogledamo prilog o toj utakmici.
Kup maršala Tita natjecanje je u kojem su sudjelovale momčadi iz svih republike pokrajine bivše Jugoslavije, trajao od 1947. do 1991. godine. I u tom razdoblju samo jednom su o pobjedniku odlučivali 11-terci i to je bilo taj epski finale između Rijeke i Hajduka odigran u Beogradu. Najdramatičnije, najuzbudljivije, možda jedno od najkontroverznijih finala koje je ikad odigrano u finalu kupa. Riječani će se prisjetiti da je i ta rana ih još uvijek peče, a ta rana se zove sudac Zoran Petrović iz Beograda, koji je po njihovom sudu oštetio Rijeku u tom finalu, dosudivši nepostojeći kazneni udarac za Splićane, iz kojeg je Hajduk poveo, a imali su i zamjerku da nije bio dosuđen jedan kazneni udarac za Rijeku. Taj penal koji je bio dosuđen za Hajduk, tvrde Riječani, prekršaj paliske na napadaču Hajduka Bučanu, zbio se, oni kažu, barem pola metra izvan kaznenog prostora. Druga kontroverza su naravno 11-terci i to čak 22 izvedena 11-terca. Na kraju pobjeda Hajduka 10-9. A za vrijeme izvođenja 11-teraca bila je to jedna mala drama na travnjaku Partizana u Beogradu u kojoj su prednjačili vratari. S jedne strane Zoran Varvodić iz Hajduka, s druge strane Mauro Ravnić iz Rijeke, koji su pribjegavali raznim smicalicama i provokacijama kako bi jedan drugoga izbacili iz takta. Na kraju se ta taktika ispostavila da je bila pogubna za vratara Rijeke, Ravnića, proslavljenog reprezentativca, koji je istina obranio 2 11-terca igračima Hajduka, ali je imao meč loptu za pobjedu i kada je trebao zabiti, onda je njemu Varvodić obranio 11-terac. Petrović je tu utakmicu uvrstio među 11 najvećih utakmica i najznačajnijih utakmica koje je on sudio u svojoj zaista bogatoj karijeri i on tvrdi da su vratari Ravnić i Varvodić zaista prednjačili u tim provokacijama, u tom nesportskom ponašanju, ali sve u nekakvim granicama dopuštenoga, sve kako bi se domogli cilja. Na kraju u cilj je ipak ušao Varvodić, a ne Ravnić. Sjećam se da je bila velika nervoza na klupama Rijeke i Hajduka. S jedne strane Mladen Vranković, poznati trener Rijeke. S druge strane Josip Skoblar, koji je pušio cigaretu za cigaretom gledajući izvođenje 11-teraca. Na kraju je bio veliki pobjednik. Rivalitet između Hajduka i Rijeke, koji se tada zaista razbuktao, rasplamsao, ipak vuče korijene od godinu dana ranije, kada je najbolji igrač Rijeke Nenad Gračan prešao je iz redova Rijeke u redove Hajduka i u prvom kolu nogometnog prvenstva njemu je bila u dresu Hajduka na Kantridi, njemu je bila slomljena noga. I to je bilo onako jedan događaj koji je zaista odjeknuo i tu je na neki način se probudilo to rivalstvo, pa eto, dobilo je novi zamah tim finalom kupa, a evo sada traje do današnjega dana, jer zaista kako pratim već dugo, čini mi se da je rivalitet između Rijeke i Hajduka prerastao gotovo rivalitet Dinama i Hajduka. Vratimo se u vrijeme sadašnje, odnosno vrijeme buduće, neposredno pred nama, finale kupa 26.5. Hajduk Rijeka, odnosno formalno Rijeka Hajduk, iako se igra na polju Ruždrijebom je formalno Rijeka domaćin. Tko je po vama favorit i zašto i što bi po vama možda moglo odlučiti to finale? Hajduk je nominalno favorit budući da je domaćin u toj utakmici, igra na svom stadionu i evo, ako ćemo gledati ljestvicu Hrvatske lige, Hajduk je ispred Rijeke. Međutim, kup je kup. Kup je natjecanje u kojem je sve moguće, u kojem su se dogodila svakakva iznenađenja. Jedno od takvih iznenađenja je bila pobjeda Rijeke nad Hajdukom u finalu kupa 2005. godine. Hajduk je tada isto bio favorit. Hajduk je tada bio prvak. Prvu utakmicu na Kantridi je izgubio 2-1 i kada se očekivalo veliko slavlje na Poljudu, Rijeka je pogodkom Dumitrova Mitova pobjedila 1-0 i odnijela Hajduku kup. Dakle, evo, ako se u Hajduku samo sjete te utakmice, onda će itekako biti oprezni uoči ovoga finala. Da ste
sportski direktor ili predsjednik Hajduka i da možete uzeti samo jednu osobu s one druge strane za to finale? Ili bi posegnuli za nekom iz igračkog kadra ili možda za Goranom Tomićem? Da sam dužnosnik Hajduka, dok imam Marka Livaju, ne bi posegnuo niti za jednim igračem Rijeke. Niti za trenerom Rijeke. A da ste u obrnutoj situaciji, uzeli bi naravno onda Livaju da igra za Rijeku. Apsolutno. Hvala na razgovor. Hvala vama. Sve ti je u glavi, soberi se i igraj! Ivica se mora sabrati ako želimo u drugo kolo. Opet mi svi analiziraju prije tekme. Ipak čini mi se da će nam Ivica donijeti pobjedu. Lepe. Super. Super sport analize. Sportski savjet iz prve ruke. Hajdukov strijelac iz Beograda 87. bio je proslavljeni vatreni Aljoša Asanović, koji nam se zoomom javio iz Afrike. Najprije, Max, dobar dan ti želim. Nadam se da si mi dobro, dugo te nisam čuo ni vidio. Prošlo je puno godina, ali neke sekvence su mi ostale zapamćene, jer tih 80. godina veliki broj navijača Hajduka se spremao za Beograd i mislim da je to početak jednog novog, ne Hajduka, nego jednostavno nove generacije koja je u tom trenutku osvojila kup. Imali smo za protivnika izuzetno nabrijanu ekipu kao što je Rijeka, sa izuzetnim pojedincima, imali su odličnu ekipu i jednostavno interesantna utakmica u tih godina. Tih 80. godina ja sam imao sreću da sam vrlo mlad ušao u ekipu sa dva brata Vujovića, sa Vulićem, Gudeljan, Sliškovićem, Miljušem, Čelićem. Znači jedna izuzetna ekipa koja je dominirala u tih godina u Europi. Imali smo, nažalost, taj kiks protiv Varegema da nismo otišli u polufinale jer sam uvjeren da bi minimalno igrali u finalu, ali eto, taj nogomet je čudan i toliko interesantan da je kad si favorit da eto u tim nekim utakmicama izdominiraš, imaš 10 šansi, a jednostavno ne ideš dalje. Da se vrati na ovu utakmicu koja je tebi, Maksi, interesantna. Znači, 1-1 je bilo u ovom, kako se zove, u regularnom dijelu, produžeci, pa kasnije penali. Sva događanja koja su se dešavala na toj utakmici normalno. Rijeka je u tom trenutku osjećala se, ne mogu kazati pokradeno, jer i ja i dan danas mislim da je dosta bila, ne dosta, nego sam siguran da je bila fair utakmica. Sad, gledaj, naravno kad neko izgubi ima se pravo ljutiti i to je uvijek tako, ali dosta je godina prošlo nakon toga i mislim da je Hajduk u tom trenutku zasluženo osvojio kup i mislim da smo u tom trenutku bili i bolja ekipa, iako kažem da je Rijeka bila u tom trenutku isto odlična ekipa sa odličnim pojedincima. U regularnom dijelu je branio Pralija, nakon toga Skoblar stavio je Zorana Varvodića, koji je inače poznat u tom dobu bio jako poznat kao golman koji jako dobro čita 11-terce. I znate sami, prepucavanje između trenera, prepucavanje između igrača, provokacije s jedne i s druge strane. Mislim da je to i čar tog nogometa u tom trenutku. Mi smo imali više koncentracije i eto, Palicka je bio taj dečko koji je uostalom Zoran ga je u biti faktički, može se reći, pročitao i tako da smo osvojili taj kup. Da, već sam otišao ja vani, ali taj osjećaj na jednom terenu koji je u tom trenutku bio
onako bi se reklo, težak, zahtjevan, tako da smo i naravno jedan od najboljih napadača u povijesti hrvatskog nogometa, Bokšić, zabio je fenomenalan gol i jednostavno osvojio se taj kup koji je isto bio značajan kao i onaj 80. Pa gledaj, prvenstveno kao i svaki sportski djelatnik, ja nisam tu, ali jednostavno kao svaki sportski djelatnik razmišljam prvenstveno da ta utakmica prođe onako kako bi trebala proći između dva ljuta ili kako god ljudi mogu nazivati protivnika. Prvenstveno tu moraju utjecati treneri na tome da prođe sve u najboljem redu, a gledajte, Hajduk je favorit u tom susretu. Zbog čega? Prvenstveno ne radi samo domaćinstva, nego jednostavno radi svoje kvalitete i pokazane igre. Mislim da je Hajduk u ovih zadnjih godina napravio veliki progres i ja im čestitam na tome, naravno, ali moraju biti jako oprezni jer je to jedna utakmica kad igrate u kupu i to je jako nezahvalno, ali Hajduk sa pravom može se kazati da je favorit i da će osvojiti kup. Svaki trofej je dobar. Tako znači nemojmo stavljati taj kup sa strane jer kao osvajanje kupa nije dovoljno. Mislim svaki trofej je bitan. Bilo u kojoj zemlji, tako i u Hrvatskoj. Nemojmo stavljati taj kup sa strane jer je osvajanje bilo kojeg trofeja u bilo kojem natjecanju je bitno. Pogotovo i kod nas i u Europi. Jer gledajte, to je izlazak za vani, to je izlazak za Europu. Za bilo koji klub. Moj drugi gost u studiju je doajen hrvatskog nogometa, gospodin Ilija Lončarović. Dobar dan i dobro vam došli. Dobar dan. Evo, upravo smo vidjeli prilog iz Beograda iz 87. Sjećate li se te po mnogima epske utakmice? Pa sjećam se, ali ne baš detaljno tako da bi sada mogao evocirati baš do kraja sve. Bilo je to, ajde već na neki način, ne mogu reći da se u tom trenutku osjećalo već nekako drugo raspoloženje u narodu i tako dalje, ali kad ovako s ovom odmakom, onda smo mi skloni vjerovati da je to tako bilo, pa s obzirom na rivalitet Hajduka i Dinama u sudaru sa Zvezdom i Partizanom, onda je to otprilike tako bilo. Jel? Tako da jedan nacionalni naboj, bez obzira ko je Hajdukovac, ko je Dinamovac, bio prisutan. Jel? Toga se sjećam u svakom slučaju i tih nekakvih malih situacija, ali ne baš onako detaljno da bi sad se pravio pametan da vam sad pričam o tom. Evo, kad smo već kod povijesti, je li osvajanje prvog hrvatskog nogometnog kupa sa Interom, odnosno tadašnjim Interom iz Zaprešića, vaš najveći nogometni uspjeh? Ili samo najdraži s obzirom na ratne okolnosti i nastanak države? Pa, može se reći da bi ja mogao sam to na neki način reći, odnosno obrazložiti zašto je to tako. Što se mene tiče, ako to kažem i prihvatim ovu vašu sugestiju, onda to nije samo radi tog čina osvajanja, tog trenutka u Maksimiru tog ljeta, tog lipnja, nego je sve ono što je prethodilo tome i zbog čega je to ta momčad došla na vrhunac u tom trenutku te godine prvog hrvatskog prvenstva. Pa radi toga i tih razloga bi ja mogao reći da je. Zato što sam ja kao trener došao, ajde kako se ono kaže, na svoje, da potvrdim svoju viziju razvoja igrača, mladih igrača i koju sam počeo 81. na Kajzerici kao instruktor, gdje sam zajedno sa kolegom Dujmovićem osnovao prvi centar za rad sa mladim igračima u Jugoslaviji, u Zagrebu, u Jugoslaviji. I iz toga centra su izašli, recimo uvjetno rečeno, pola te momčadi Inkera koja je to onda napravila. Jel? Sa istom tom filozofijom nogometa, koliko je tog trenutka se to moglo pretočiti, da su već to bili seniori, ne baš ni tako mladi, jel? Od između 24 i 22 godine i tako u tom smislu. Jel?
ali su došli u napon svoje moći i svoje snage i iz tih razloga je to meni, ajde može se reći, moj najveći uspjeh zato što sam ja dokazao sebi da sam na pravom putu. Igrali su se 2 utakmice, prvo u Zaprešiću, uzvratna na Maksimiru. Sjećate li se nekih najvažnijih trenutaka? Sjećam se toga, se sjećam apsolutno, tu nema nikakve dileme. Mi smo tog trenutka, u proljeće tog trenutka, nego u proljeće, znači prethodilo je tom finalu prethodio kraj prvenstva prvog hrvatskog, koje se igralo oba dvije, jesen i proljeće, da se tako izrazim. Igralo se u proljeće, 22 kola i finale kupa je odigrano između zadnjega kola prvenstva. Sa Hajdukom u Zaprešiću. Mi smo već u prvenstvu 2 utakmice sa Dinamom koje smo obje dobili u Zaprešiću i u Maksimiru, pokazali da smo bolja momčad. Odnosno sa Haš građanskim tog trenutka. I bili smo dovoljno samouvjereni da možemo, nismo mi to javno izjavljivali, niti ja, niti igrači, da možemo ući u utakmicu bez opterećenja nekog velikog. Tako je to i bilo i to je na neki način bilo jedno samopouzdanje koje se pretočilo u obje utakmice na teren. I mislim da pobjeda nama nije nikad nije bila upitna. Na kraju prve utakmice gdje smo mi malo čak i poremećeni bili primivši gol u zadnjim minutama, jer je Dinamo izjednačio u zadnjim minutama prve utakmice. No, ja sam na konferenciji za tisak rekao da nam rezultat odgovara i da mi idemo za tjedan dana osvojiti kup. To je malo izjava koja je ovako izgledala prepotentna, ali nije za mene bila je samo s obzirom da sam čovjek koji voli govoriti i govori ono što misli, znači moju istinu, to ne mora biti za svakoga prihvatljiva, ali moju istinu, to i tako bilo, tako sam rekao i to sam mislio. To sam rekao i prije druge utakmice ljudima i mojima iz rukovodstva i Dinamovim da smo došli osvojiti kup. Moj sastanak za drugu utakmicu u Tuheljskim Toplicama gdje smo bili u karanteni prije odlaska na stadion je trajao 1,5 minutu. Rekao sam ovo što je bilo, što smo imali sa svim tim nekakvim detaljima, pričama, pričicama, prvom utakmicom i tako dalje. Zaboravite, idemo osvojiti kup i okrenuo sam se i otišao. To je bio sastanak, apsolutno ništa drugo. Mi smo na neki način su ljudi, pa možda čak i uz mog rukovodstva i Dinamovoga i novinari i tako dalje su smatrali da je to gotova stvar što se tiče Dinama. Tako je bio osjećaj nekakav. Jer nije me baš niko preozbiljno shvaćao. A ja sam to govorio namjerno da ih upozorim da moje rukovodstvo od pokojni Ivan Lalja, koji je na koncu bio, rekao bi se, tvorac toga kluba, do godinu dana prije Jugokeramika, pa se onda promijenila ime u ljeto 1991. u Inker i da ih upozorim da se ne iznenade, da ih previše to ne šokira. Jer na koncu svi su oni Dinamovci, znate, to je početak nečega što rijetko je ko to mogao shvatiti šta znači ući sada u nešto kao što je bilo prvo hrvatsko prvenstvo, klub kao što je bio Inker, odnosno Jugokeramika, svi ti klubovi, Varteks, Istra, mali klubovi uvjetno rečeno koji su ušli u prvu hrvatsku ligu preko noći, šta sad znači sasvim konkurentom Dinamu, i tom Hajduku i tako dalje, tom Osijeku, toj Rijeci. I ta jedna, reklo bi se, preobrazba ljudi da u svojim glavama shvate šta to znači zapravo sada. To je neka druga priča. Ja sam sada nekakav Inker Zaprešić, navijam za svoj klub, ne mogu navijati za Dinamo. Sad sam, mislim, malo je čudno. I tog trenutka to nije ljudima baš bilo sjelo.
Mislite li da su bili iznenađeni više vaši igrači ili Dinamovi nakon te pobjede? Igrači ne. Dinamovi su vjerojatno bili iznenađeni iako su osjetili šta znači igrati protiv Inkera. Osjetili su i nisu oni bili previše, ali su opet vjerovali isto tako kao pogotovo rukovodstvo, vjerojatno da ajde to je bilo je ta prva utakmica, drugo ćemo mi dobiti, jel? Tako u tom smislu, jel? Ali govorimo o rukovodstvima moga kluba, recimo ljudima koji su tako, koji su svi Dinamovci, sad trebaš igrati protiv Dinama, jer ti možeš navijati za svoj klub protiv Dinama, jel? Da. Tako je to u tom smislu, tako sam ja to osjetio, da li je to ili nije sad, Bože moj. Kao pobjednici kupa trebali ste igrati u kupu pobjednika kupova. Vi, Branko Laljak, čak ste i otputovali na ždrijeb, međutim Nije Branko odustali ste. bio je, koliko se ja sjećam, bio je Laljak Ivan Ivić, predsjednik kluba, bio je, ja mislim da je bio Dane Gudelj koji je nakon godinu dana postao predsjednik kluba, koji je bio predsjednik sportskog društva i bio Miroslav Rede kao tog trenutka i sportski direktor kluba Inkera, jel? I nas četvorica smo išli u jednom autu u Ženevu. Jel? Došavši tamo smo sreli ljude iz Zagreba koji su bili, jel? Koji su išli, trebali ići u kup UEFA. I u Ženevi smo na večer u nekom kafiću našli ljude iz Hajduka. I onda smo svi zajedno na večer saznali da mislim da smo ljude iz Hajduka, već mi saznali smo prije pa smo ih obavijestili da smo uzalud došli. Da nas nema u ždrijebu. I nije nas bilo sutra dan u ždrijebu i išli smo kući. Ili vam žao zbog toga? Problem je bio što nikad nije to razjašnjeno do kraja, ali je išla neka informacija da je Nogometni savez Hrvatske znao na vrijeme da mi nećemo biti u ždrijebu i da nas nije obavijestio ili da su kasno saznali pa smo mi već bili na putu ili tako nekako u tom smislu. Ne želimo optuživati sad ljude bez veze, jel? Nije to provjereno pa ovog samo pričam, ali je bilo malo putovanje autom do Ženeve, baš nije samo tako, jel? Malo je to duži put. Jel? Dobro, nije ni tako predug, ali dug. Tako da je to bilo na neki način uzaludno. I polako tako dolazimo i do ovogodišnjeg finala sljedećeg četvrtka. Možete li nam reći tko je favorit, odnosno tko je vaš favorit? Pa nema u jednoj utakmici favorita. Po nekim sada, reklo bi se, događanjima u završnici prvenstva ili kroz cijelo proljeće, jel, gdje je Hajduk imao manje oscilacija od Rijeke, gdje Rijeka imala od sva ova 4 kluba i u igri i u rezultatu najviše oscilacija. Može se reći da je Hajduk u prednosti, radi publike u velikoj prednosti i tako dalje, ali to ne mora značiti. Ne mora značiti, to može biti opterećenje veliko za momčad Hajduka, jel? Može biti jedna olakšavajuća okolnost za momčad Rijeke, jel? Koja nema, da se tako izrazim, šta izgubiti. Jel? Ako dolazite protivniku koji je favorit, koji je tako proglašen, koji i vi ga tako smatrate na neki način, jer radi ovih svih razloga ovo proljeće što se događalo, tako bi to trebalo biti, ali favoriti u jednoj utakmici ne pobjeđuju uvijek. Tako da Hajduk je, ajde u blagoj prednosti bi se rekao, ali samo u blagoj. Da možete birati čiji biste trener bili, Rijeke ili Hajduka? Pa više neću biti ni jednog ni drugog, to je sigurno. Nikad nisam o tome razmišljao na taj način. Teško mi je to sada reći. Da ste trener, recimo, Rijeke, kojeg igrača Hajduka biste voljeli imati u svojoj momčadi i obrnuto? Pa dobro, to ja znam. Napadače kao što ima Hajduk, kao što Livaja, njega bi sigurno htio imati u Rijeci, a napadača kao što ima Rijeka Drmića, njega bi htio imati u Hajduku. Jako jednostavno. S obzirom da je jedan od finalista i Hajduk, možete li nam sada reći koliko su istinite bile one špekulacije o vama na Hajdukovoj klupi? Pa ne znam na koje špekulacije mislite. One prije 10 godina. Pa od zadnje 20 godina su bile jedno 3 puta. Ali ovako kad već me pitate tako direktno,
reći ću vam isto tako iskreno da nikad nisam bio u kontaktu sa rukovodstvom Hajduka. Uvijek su to bili najprije početni nekakvi, reklo bi se, ispitivajući kontakti da se vidi jel postoji nekakva volja. Tako da je u tom smislu. I uvijek sam to bilo, ja mislim 1-3 puta da se to događalo. Dakle, samo špekulacije. Ništa dalje od toga. Pa ne samo špekulacija uvijek ima, to nije problem, nego kao nekakvi probni baloni bi se reklo, koji su uvijek završavali na način je ljudi su u Hajduku ipak odlučili da je Ilija Lončarević preveliki Dinamovac da bi bio trener Hajduka. Pa sad ja sam ponosan na to, ako je to tako, jer u Hajduku su trenirali i Vlatko Marković i Čiro Blažević, tako dalje, ja sam veći Dinamovac, onda u redu, ja se slažem, nema problema. Evo i za kraj recite mi što mislite o ovim novim ustrojstvima Hrvatskog nogometnog saveza sa prvom, drugom i jedinstvenom trećom ligom? Pa to je, pa i da malo imamo više vremena i da se pripremimo za tu diskusiju i ljudi, da bude par ljudi koji će o tome pričati. Teško je da vam ja mogu sad reći svoje mišljenje decidirano, to je moje mišljenje, jel? Tako mislim da to niko ne može ni reći. Sistem natjecanja nikad nije riješio problem. Može riješiti u datom trenutku neki problem, ali ne može ga generalno riješiti. Problem, znači, sistem natjecanja nam treba da imamo kvalitet, da razvijamo kvalitet, da razvijamo mlade igrače i da privučemo publiku na stadione. Jer mi smo zaboravili ovih 30 godina hrvatskog nogometa da mi igramo nogomet radi publike, ne igramo nogomet radi, da ne kažem sad radi čega. Zaboravljamo mi to. To sam, ja osobno 90. godina sam upozoravao ljude i u Savezu kad sam bio član stručne komisije da ćemo izgubiti gledatelje radi svih anomalija koje su se događale, koje se na drugi način događaju i sada. I izgubili smo mi publiku, to nema nikakve dileme. Hajduk je posebna priča, reklo bi se, uvijek bio, jel? I bit će. Nadam se da neće biti uvijek, ali je bio. Sve drugo mi nismo, imamo, najzanimljivije prvenstvo do sada, pa nisam baš primijetio da imamo publike više nego što smo imali prije par godina kad je počela Liga 10 i tako dalje. Nisam baš primijetio da imamo više. A nogomet je kvalitetniji nego što je bio u prvoj Ligi Hrvatskoj. Da imamo 10 klubova, reklo bi se, izjednačenih. Ne mislim to da Dinamo je izjednačen sa Slavem Belupom ili ne znam kim, jel? Ali izjednačenih u smislu, ovi će se u svakom slučaju boriti za vrh, a ovi će se boriti, ali do zadnjeg trenutka, kao što sada do zadnjeg trenutka za prvo mjesto, borit će se za ispadanje. Jel? Znači da je Dragovoljac moćniji nego što je ove godine bio, financijski, ovako, onako, to znači i momčad kvalitetnija. Onda bi to bila liga totalno kvalitetna, jel? I ovako je. Ne može se tu pregovoriti nešto specijalno. Publike baš i nemamo. Jel? Zašto nemamo? To je sada za jedan širi auditorij i simpozij oko hrvatskog naroda i bića i toga svega što mi imamo i našeg sportskog duha i shvaćanja sporta i tako dalje i našeg stanja u sportu i sve to ima svoje. Ne samo od danas, nego od, kažem, ovih 30 godina koliko to traje. Jel? Da, evo počeli smo, pa tako i završimo sa Interom, odnosno Inkerom. Branko Laljak je još uvijek u klubu. Vi ste mu došli pomoći. Koja je perspektiva kluba? Nisam ja u Inkeru. Ja sam došao pomoći prošlo proljeće, to je prije godinu dana. I ne mogu vam o tome baš reći ništa decidirano. Naš svijet se ubrzano mijenja. Auti voze bez vozača. A stigla je i budućnost sportskog klađenja. Instant isplata dobitka. To omogućuje nova Sportcard kartica. Uzmi je odmah. Hvala vam puno na ovom razgovoru, gospodine Lončareviću. A poštovani gledatelji, hvala i vama na gledanju ovog specijalnog izdanja Kluba prvaka.